su Memović Fuad, rođen 1975. godine u Prijepolju, Hamzić Adnan, rođen 1973. godine u Priboju i Adilović Arif, rođen 1982. godine u Prijepolju. Ove osobe su predate postupajućem tužitelju koji će ispitati ove sumnjičene i uputiti prema sudu prijedlog za određivanje pritvora iz razloga opisanih u Zakonu o kaznenom postupku BiH, a između ostalog razlozi su opasnost od bjekstva osumnjičenih jer neki od njih nemaju državljanstvo Bosne i Hercegovine, te opasnost od utjecaja na svjedoke ili saučesnike i opasnost da bi boravkom na slobodi mogli uništavati dokaze i ometati istragu.